pozdrav svima. Prvo, za početak, svim ženama čestitam Međunarodni dan žena. Praznik s kojim smo odrasli i odrastali. Neko vrijeme možda je zanemarivali, ali u SDP-u je to uvijek bila jedna vrijedna isticana stvar u velikoj mjeri zahvaljujući ljudima kao što je Mirjana Ferić-Vacko sve ove godine. Velika je kriza, a u krizi prvo ceh plata oni koji su slabiji i slabiji zaštićeni. U Hrvatskoj, pa tako i u Europi i u svijetu, to su, nažalost, žene. SDP sa svoje strane radi tradicionalno ono što može, na tragu onoga što su bolji i najbolji europski standardi, da istakne značaj rodne politike, značaj i potrebu većeg sudjelovanja žena u politici. Mi to možemo kroz svoje instrumente koje smo usvojili u statutu i u našim pravilima ponašanja o zastupljenosti žena na listama, dok je izborni sustav ovakav kakav jest. I toga se držimo i držat ćemo se do toga jako. Držimo tako da je i klub SDP-a u tom smislu klub koji ima najzastupljeniji podzastupljeni spol, odnosno roda. To su, kao što znate, žene. Tu je pred nama još ogroman put. Ne u tome, ne u nadmetanju koliko će tko imati žena u klubu, to je jedna pojavna razina i na toj pojavnoj razini želimo dati svoj doprinos, nego prije svega oko toga kakva je stvarna uloga i doprinos žena u društvu. Mi znamo da je danas i u Hrvatskoj i u svijetu i u svem onome što se kreće naprijed, sudjelovanje i udio žena u akademskoj populaciji nadmašuje sudjelovanje muškaraca. U Americi, u Zapadnoj Europi, u Aziji, dakle u najpropulzivnijim gospodarstvima, to je jedan ogroman resurs i potencijal znanja i pameti. Prije 50 godina žene su predstavljali manji dio radne populacije. U ovoj krizi one su ugroženije od muškaraca, ali perspektiva je u biti dobra i treba se zapitati šta je sve moguće, šta bi sve bilo moguće kada bi taj ogroman potencijal znanja, pameti i energije bio angažiran na tržištu rada, kada bi, dakle, sve te žene imale priliku raditi i doprinijeti. To svjetsko gospodarstvo i hrvatsko gospodarstvo stavlja u jednu potpuno drukčiju perspektivu nego prije 50 godina. Dakle, svijet se već sada mijenja i u Hrvatskoj i izvan Hrvatske, neovisno o našoj volji. Sa svoje strane, dakle, činit ćemo i ono što smo činili do sada, provodit ćemo najviše europske standarde, voditi računa o tome da žene ne budu podzastupljene, da ne budu u drugom planu. Uvođenjem nekih novih instrumenata u stranački statut, u našu izbornu proceduru, otvorili smo taj proces više nego i jedna druga stranka u Hrvatskoj. Kao što znate, primjenjujemo način izbora u kojem svi članovi stranke imaju pravo glasati i birati rukovodeća tijela stranke i slobodno se kandidirati. Dakle, više nema nikakvih proceduralnih opstrukcija ili brana koje bi, a najčešće je riječ o ženama, sprečavali da nađu svoje mjesto, da se kandidiraju i da se, ako hoćete, evo, da upotrebim tu riječ, nametnu. To je naš doprinos, on je malen, mi smo ponosni na njega i voljeli bismo kada bi se i drugi ponašali na takav način ili barem shvatili značaj toga. Ali ono što je dobro danas u Hrvatskoj, a nije bio slučaj prije 10 ili 15 godina, je da je Međunarodni dan žena kao međunarodni praznik, kao jedna civilizacijska stečevina, prihvaćen širom političkog spektra, rekao bih, u Hrvatskoj, i centar, i desni centar, i tradicionalna ljevica. I to je dobro, bez analize tko je kada i šta podržavao. To je dobro jer izgleda da smo dovoljno dozreli i došli na tu razinu kada međunarodne vrijednosti prihvaćamo. Dalje na nama da ih provodimo i da dajemo ritam, a mi ćemo sa svoje strane taj ritam davati. Hvala vam. Mirjana, izvolite. Hvala lijepo. Dobar dan svima. Ovaj današnji dan obilježavamo. Koliko ga proslavljamo, moramo gledati i sagledati kroz brojke žena koje su nezaposlene, kroz strukturu nezaposlenih žena, veliki broj mladih žena nema uopće šansu da se zaposli, jedan broj žena u takozvanoj stadijoj pred mirovinskoj dobi također kad je otpušten više nije imao šansu doći do radnog mjesta. Dakle, dan je kada treba proslaviti ono što su žene postigle, ali ukazati na ono što je još ostalo između toga.
Ono što je za nas u SDP-u uvijek bilo važno je da je rodna politika sastavni dio politika SDP-a, da naša unutarstranačka organizacija Socijaldemokratski forum žena djeluje aktivno u malim, velikim i najvećim našim sredinama diljem zemlje, preko 120 organizacija koje ovaj dan tradicionalno obilježavaju, ali uporno. I moram vam reći, kad se prvi put pojavile žene koje su tog dana krenule u kazalište, i to je bio politički akt, možda je danas netko, možda bi netko mislio da je zabava, ali bio je politički akt 92. otići sa 300 žena u kazalište u jednom našem prilično velikom gradu. Dakle, ono što nas brine je da ono zakonodavstvo koje danas imamo u Hrvatskoj, koje i nije tako loše, koje je usporedbi sa europskim normama, pa i onim pozitivnim svjetskima, u priličnom skladu, da se ne primjenjuje dosljedno, da mjere koje treba poduzeti, a koje proizlaze iz sadašnje krize, djelomično naravno indicirane ili djelomično potekle iz drugih krugova, ali dobro nahranjene u Republici Hrvatskoj. Dakle, da te mjere se ne provode. Radi se o mjerama zapošljavanja i poticanja. Poticanja pojedinih struktura i pojedinih zapošljavanja u pojedinim industrijskim granama. Ako uzmete koji je broj žena otpušten u tekstilnoj industriji, onda je to jedan simbol koliko je važno brodogradilište i otpuštanje ljudi i nesigurnost radnih mjesta u brodogradilištima. To znači, s obzirom na geografsku koncentraciju takvih industrija i osiromašenje jednog čitavog regionalnog kraja. Ono što danas, u čemu mi također sudjelujemo kao forum žena, jesu i međunarodne akcije. Današnji dan, recimo, Partija Europskih socijalista obilježava simbolično žensko tijelo Moje pravo. Socijalistička internacionala ide sa velikom deklaracijom i akcijama borbi protiv AIDS-a. Dakle, sve organizacije na neki način se fokusiraju na probleme koji su važni za, pogotovo za pojedine dijelove svijeta. Ova godina je također i ovaj 8. mart važan iz toga što je evo prošlo 15 godina od Pekinške platforme, dakle od zadnje konferencije Ujedinjenih nacija o ženama. Ta Pekinška platforma je bila vrlo važna, stavila je naprosto fokus funkcioniranja žena u sustavu, u društvenom sustavu u prvi plan, a manje se više fokusirala na pojedinu ženu u sklopu obitelji, u sklopu zajednice, nego na one probleme koji se tiču, dakle, svih sfera funkcioniranja društva. Ono za što treba i dalje velike snage i velike hrabrosti, to je ona siva zona nasilja nad ženama. Vrlo često se danas čuje da je to već jedna tema koja je prošla tema, koja više nije tema sadašnjosti, međutim brojke su još uvijek vrlo, vrlo uvjerljive i itekako je nužno svakim zakonom kojim se dotiče to područje regulirati i pooštriti mjere i u društvu učiniti onaj napredak koji je potreban, a taj nije samo sankcioniranje onog trena kad se nasilje dešava. Ono na što mi u SDP-u ukazujemo je da nama nedostaje odgoja za demokraciju, odgoja za nenasilno rješavanje konflikta, a to je ono što treba školski sustav riješiti, a toga nema, a nema ni nekih pozitivnih odgovora. Dakle, tražimo jedno sustavno rješenje, a u trenucima u kojima se nasilje dešava, zapravo mjere koje onog trena sankcioniraju i pomažu onima koje su ugrožene, uglavnom su to žene, i naravno u svim nasilnim zajednicama stradavaju djeca. U tom smislu nama u forumu, nama u SDP-u još predstoji posla i mi smo si zacrtali onu osnovnu poruku kao žene koje i dalje insistiramo na paritetu kao krajnjem cilju, dakle paritetnom društvu. Imamo za to dobre primjere, imamo primjere i za to da žene postaju silom zakona, odnosno riječju zakona, dijelom upravljačkih struktura u Norveškoj, to je preuzela već i Austrija. Imamo puno pozitivnih primjera dakle gender budgeting, o rodno osvješćenim proračunima, na kraju sve nakane, sve riječi se zrcale u stvarnoj financijskoj
spremnosti financijski podržati sve projekte. Dakle, u tom smislu, ako je forum radio 15 godina, a to isto obilježavamo ove godine, o čemu ćete biti na vrijeme obilježeni, onda je ostala ona temeljna poruka da nikad nećemo odustati. Hvala vam.